početak radosne vijesti o Božjemu Sinu Isusu Kristu, kao što je pisano u proroku Izaiji. Gledajte, šaljem pred tobom svojega glasnika i on će ti pripraviti put. On je glas koji viče u pustinji. Pripremite put za Gospodnji dolazak. Poravnajte za njega staze. Iz toga se pojavi Ivan Krstitelj u pustinji, propovjedajući krštenje pokajanja za oproštenje grijeha. Ljudi iz Jeruzalema i iz cijele Judeje izlazili su k njemu. Ispovijedali su svoje grijehe, a on ih je krstio u rijeci Jordanu. Ivanova odjeća bila je istkana od devine dlake, a bio je opasan kožnim pojasom. Hranio se skakavcima i divljim medom. Propovijedao je, uskoro dolazi netko veći od mene. Toliko velik da mu ja nisam dostojan ni rob biti. Ja vas krstim vodom, ali on će vas krstiti Svetim Duhom. Jednog dana dođe Isus iz Nazareta u Galileji i Ivan ga krsti u rijeci Jordanu. Čim Isus iziđe iz vode, ugleda kako se otvaraju nebesa i kako duh u obliku goluba silazi na njega. Začuje se glas: Ti si moj ljubljeni sin, ti si moja radost. Odmah nakon toga, duh nagna Isusa da ode u pustinju. Tamo je ostao 40 dana i Sotona ga je kušao. Boravio je među divljim životinjama, a služili su mu anđeli. Pošto je kralj Herod zatvorio Ivana, Isus ode u Galileju propovijedati Božju radosnu vijest. Napokon je došlo vrijeme, navještao je. Blizu je Božje kraljevstvo. Odvratite se od svojih grijeha i povjerujte radosnoj vijesti. Jednoga dana, prolazeći obalom Galilejskog jezera, opazi Šimuna i njegova brata Andriju, kako mrežama hvataju ribu, jer su po zanimanju bili ribari. Reče im: Pođite za mnom i ja ću vas učiniti ribarima ljudi. Oni s mjesta ostave svoje mreže te pođu za njim. Malo dalje uz obalu ugleda Zebedejeve sinove, Jakova i Ivana, kako u lađici krpaju mreže. Pozove i njih, a oni odmah ostave svojeg oca Zebedeja u lađi s nadničarima i pođu za njim. I stignu u Kafarnaum, i kad je došla subota, Isus uđe u sinagogu i počne poučavati. Svi okupljeni bili su zadivljeni njegovim učenjem, jer ih je poučavao kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. Tu se zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom, koji počne vikati: Zašto nas uznemiruješ, Isuse Nazarečanine? Zar si nas došao uništiti? Znam ko si, ti si svetac Božji. Isus mu zaprijeti: Umukni i iziđi iz njega. Na to on krikne, žestoko protrese čovjeka i iziđe iz njega. Svi nazočni silno se zaprepaste i počnu raspravljati o tome što se dogodilo. Kakvo je to novo učenje? Uzbuđeno su pitali. Ima takvu silnu vlast. Čak se i nečisti duhovi pokoravaju njegovim zapovjedima. Vijest o tome što je učinio
brzo se pronijela cijelom Galilejskom pokrajinom. Pošto iziđe iz sinagoge, Isus s Jakovom i Ivanom pođe u Šimunovu i Andrijinu kuću. Ondje je Šimunova punica ležala u vrućici, te to odmah kazaše Isusu. On joj priđe, uhvati ju za ruku i podigne, a vrućica prestane. Žena ih stane posluživati. Uvečer, kad je sunce zašlo, dovedu mu sve bolesnike i opsjednute, pa se sav grad skupio pred vratima. Isus je iscijelio brojne bolesnike od najrazličitijih bolesti i izagnao brojne zloduhe, ali nije dopustio zlodusima da govore, jer su znali ko je on. Drugog jutra ustao je prije zore, povukao se na pusto mjesto i ondje se molio. Šimun i ostali krenu ga potražiti. Kad su ga pronašli, rekli su mu: "Svi te traže." On im odgovori: "Hajdemo i dalje, u druga mjesta. I njima moram propovijedati poruku, zbog toga sam došao." Tako je proputovao cijelu Galileju, propovijedajući po sinagogama i istjerujući zloduhe. Jednom dođe k njemu neki gubavac, klekne pred njega i zamoli ga: "Ako hoćeš, možeš me iscijeliti." Isus se sažali, ispruži ruku, dotakne ga i reče: "Hoću, budi čist." Gube odmah nestane i čovjek postane čist. Otpravljajući ga, Isus ga strogo upozori: "Nikome o tomu ne govori, već idi ravno svećeniku, te sa sobom ponesi žrtveni dar prema Mojsijevu zakonu, kao javno svjedočanstvo svojeg ozdravljenja." Ali čovjek ode i počne svima govoriti što mu se dogodilo. Zbog toga Isusa opkoli toliko mnoštvo da više nije mogao javno ući u bilo koji grad, već se morao zadržavati vani, na samotnim mjestima, a ljudi su stizali sa svih strana.